Gdje uđemo unutra. Što ćemo sada, gospodine Dabre? Što ćete? S mjesta moramo krenuti. Ne smijemo tratiti vrijeme. Bolje da se podijelimo u 4 grupe. U grupe? Zašto? Da potražimo Edija. Nema smisla, tražite ga. Kako to misliš? A ne može biti daleko. Moramo ga naći. Već znamo gdje je otišao. Otišao je bijeloj vještici. Sve nas je izdao. Pokazat ću ja njima. Njima i njihovom lavu. Pokazat ću im. Vrijeđaju kraljicu. Što oni znaju? Kada Adamova djeca pokrenu lavinu, oni su zli. A morao sam otići. Nisam mogao slušati te stvari o kraljici. I onako pola toga nije istina. Prema meni je bila jako dobra. Mnogo bolja od svih njih. Kladim se da je prava kraljica. Sigurno je bolja od onog strašnog Aslana. Kad ja budem kralj Narnije, prvo ću uvesti neka nova pravila. Kladim se da je ovo veliki Aslan o kojem su pričali. Već ga je sredila. Pretvorila ga je u kamen. Tu je kraj njihovoj zabavi. Tko se boji Aslana? U redu je. To je samo kamen. Ne možete ozlijediti. Budi miran, stranče. Reci mi tko si. Gospodine, molim vas, zovem se Edi. Neki dan sam sreo kraljicu u šumi i došla sam joj reći vijest. Moje sestre i brat su u Narniji, u blizini, u Dabravoj kući. Ona htjela ih je... Reći ću njenom veličanstvu. Budi miran, ako ti je život mio. Uđi. Srećom kraljici si drag. Inače ne bi bio te sreće. Da se predstavim. Ja sam Fenris Ulf, šef kraljičine tajne policije. Stigao sam, veličanstvo. Mogu li dobiti turske poslastice? Kako se usuđuješ doći sam? Nisam li ti rekla da povedeš ostale sa sobom? Molim vas, veličanstvo. Učinio sam što sam mogao. Doveo sam ih blizu. Oni su u maloj kućici na brani sa gospodinom Dabrom i gospođom Dabrom. To su tvoje vijesti? Ne, veličanstvo. Aslan je ovdje. Gospodin Dabar kaže tako. Negdje kraj kamenog stola. Što? Aslan! Je li to istina? Ako doznam da si lagao meni! Molim vas, samo prenosim ono što sam čuo. Pripremi mi sanjke. Skini sve zvončiće. Ako ta budala Aslan misli da mi može oduzeti prava, zna on bolje. Ubiću sva 4 čovjeka prije nego stignu do kamenog stola. Dok god imam tebe, budalo mala, proročanstvo se ne može ispuniti. Dođi, moramo krenuti.
Moramo biti što tiši ako želimo stići do vrha. Nismo mogli ići sanjkama. Fenris! Fenris Wolf! Povedi sa sobom najbrže vukove i otiđite u Dabrovu kuću. Ubijte sve koje tamo nađete. Ako su već otišli, požurite prema kamenom stolu. Nemojte da vas itko vidi. Ako nađete Dabrove i 3 čovjeka s njima, znate što trebate učiniti. Poslušat ću kraljičinu zapovijed. Naprijed! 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 Šibaj! Ajde! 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 Gdje se to nalazimo? To je bilo staro skrovište Dabrova u loša vremena. Tajno je. Ovdje ćemo biti sigurni dok Oluja ne popusti. Ne brinite se. Gospodin Dabar zna kako se šuljati između grmlja i grančica, a da ga ne vide. Vidjet će gdje idu vještičine sanjke. U redu je izaći, gospođo Dabar, izađite, Evine kćeri i Adamov sine, sve je u redu. Nije bila ona. Dođite vidjeti. Ovo je gadan udarac za vješticu. Čini se da joj moći već slabe. Kako to mislite? Nisam li vam rekao kako je učinila da je uvijek zima, a nikada Božić? Nisam li vam rekao, dođite i pogledajte. Jed Božićak je bio ovdje! Vještičina moć se slama! Aslan je krenuo. Vidite? Pogledajte oko sebe! Stiže proljeće! Gospođa Lisica, ovo je veličanstven trenutak. Prvi puta u mnogo godina možemo se veseliti Božiću. Ajde, nemamo vremena za pričanje, moramo nastaviti. Istina, moramo ići. Bogom! Sretno! Naprijed! O, gledaj! Što to moje oči vide? Što to imamo ovdje? Stani! Bože, stigla je! Jadna stvorenja! Dabre, moramo žuriti! Nemamo vremena, djeco! Brzo! Što ovo treba značiti? Govorite! Ili želite da moj trol nađe vaše jezike?
svojim bićem. Ova rastrošnost, samougađanje. Šta znači ova zabava? Odakle vam sve te stvari? Molim vas, veličanstvo, dobili smo, pili smo zdravlje njenog veličanstva. Ko vam je to dao? Djed Božićnjak. Djed Božićnjak. Što? On nije bio ovdje. Ne može biti ovdje. Kako se usuđujete? Reci da si lagao. I odmah će ti biti oprošteno. Djed Božićnjak je bio ovdje, pitajte Dabrove, pitajte njih. Nemojte, molim vas, nemojte. Bili su ovdje, nisu dospjeli daleko. To će vas naučiti. Vozi dalje! Naprijed! Idemo! Naprijed! Ne mogu biti daleko. U šumu! Naprijed! Slušaj me! Ajde! Brže! Za njima! Naprijed! Ajde! Ajde! Brže! Brže! Za njima! Gore! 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 Ajde! Ajde! Gore! Moramo požuriti. Snijeg kopni. To će usporiti sanjke. Ajde! Ajde! Vidim ih! Brže! Brže! Za njima! Vidim ih, budale! Nemoj da sanjke stanu! Brže! Brže! Ajde! Nemoj samo sjediti! Silazi, pomozi mu! Ajde, dižite se na noge! Izgubili smo ih. Mislim da su zapeli. Ne vrijedi, veličanstvo! Sanjke se ne miču! Onda ćemo morati hodati. Ne možemo ih uloviti pješice! Već su predaleko! Otišli! Jesi li ti moj savjetnik ili rob? Učini kako kažem! Zaveži ruke ljudskom stvoru! A sada, ili ispred nas, zarobit ćemo ih i ništa nas neće zaustaviti! Naprijed! Naprijed! Ajde! Brže!